U Tutinskom centru za tražioce azila trenutno boravi oko 130 lica iz različitih ratom zahvaćenih zemalja i većina njih je Tutin prihvatila kao svoj dom. Atami Hamidullah, 32-godišnji Afganistanac, već 5 mjeseci se nalazi u Tutinskom kampu i on je odnedavno došao na ideju da sebi ispuni slobodno vrijeme kojeg ima na pretek, pa je na gradskom trgu počeo da prodaje sveže cijeđene sokove od voća. Osim zanimacije, ovaj posao donosi i zaradu koja, iako mala, čini da se Hamidullah osjeća korisnim. 32-godišnjeg Hamidullaha iz Afganistana želja za boljim životom dovela je u Tutin polovinom avgusta prošle godine. On se nalazi u kampu za izbjeglice sa svojom suprugom i svojim sinom. Kaže da mu je dobro, ali da nije navikao da ništa ne radi i da mu nekada bude jako dosadno. Salam alaikum. Mina ima Hamidullah Hakimi. Ja sam Hamidullah Hakimi, dolazim iz Afganistana. U Tutinu sam sa svojom suprugom i sa 3-godišnjim sinom Imranom. Ovdje sam već 5 mjeseci i smješten sam u kampu za izbjeglice u Tutinu. Nama je ovdje vrlo lijepo. Lijepo smo smješteni, građani Tutina nam izlaze u susret i pomažu uvijek kad je to potrebno, tako da su do sada gdje smo bili samo su u Tutinu vrlo dobri ljudi. Ja sam u ponedjeljak došao na ideju da ispunim malo svoje slobodno vrijeme. Otišao sam na pijaci, kupio sam potrebno voće i mikser za sokove i ostali pribor i evo ovdje na gradskom trgu prodajem sveže cijeđene sokove građanima Tutina. Sad sa lepšim vremenom se nadam da će biti više mušterija. Eto, s obzirom da je bio, da su velike padavine bile i da je bilo hladno, do sada mušterija skoro i da i nije bilo. Pored svih neprijatnosti koje je preživeo, on i dalje ima na licu osmijeh. On i dalje gaji nadu da će pronaći bolje i sigurnije mjesto za njega i njegovu suprugu Margan, mjesto gdje će Imran imati srećnije i bezbrižnije djetinjstvo.